Svaki proizvođač mlijeka u Tuzlanskom kantonu dobit će 200 konvertibilnih maraka po muznom grlu ove godine. Ova izmjena i dopuna programa novčanih podrški koju je usvojila vlada Tuzlanskog kantona trebala bi osigurati dovoljnu količinu stočne hrane koju naši farmeri uglavnom sami proizvode. Mi smo na ovaj način htjeli da hitno reagujemo, da pomognemo poljoprivrednim proizvođačima kako oni ovu obimnu, izuzetno zahtjevnu sjetvu obavili na što kvalitetniji način. Poticaji će biti ostvareni po već oprobanom receptu koji od farmera ne zahtjeva lični administrativni angažman, budući da zahtjeve u njihovo ime podnose otkupljivači, odnosno prerađivači mlijeka. Još jednom pozivam otkupljivače, odnosno prerađivače svježeg kravljeg mlijeka da u ime svojih poljoprivrednih proizvođača podnesu zahtjev u opštinske i gradske službe na području našeg kantona kako bi poljoprivredni proizvođači ostvarili pravo. Gradske i opštinske službe su dužne odmah donijeti rješenje i proslijediti ga u naše ministarstvo kako bi mi radili daljnje korake neophodne, odnosno odmah bi doznačili sredstva poljoprivrednim proizvođačima da imaju raspoloživa novčana sredstva na svojim računima. Osim toga, poljoprivrednici koji koriste državno poljoprivredno zemljište mogli bi biti oslobođeni plaćanja zakupa još jednog parafiskalnog nameta koji ih opterećuje ukoliko Federalno ministarstvo poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva odobri prijedlog vlade Tuzlanskog kantona za izmjenu pravilnika koji reguliše ovu oblast. Ovih dana svi pričaju puno o poljoprivredi i evo, mi smo konkretnu inicijativu uputili prema Federalnom ministarstvu i sada očekujemo, po meni mislim, sasvim opravdanu pozitivnu reakciju da se usvoji naša inicijativa. Dalje bi mi poslali upit svim lokalnim zajednicama na području našeg kantona jer oni moraju biti saglasni i na taj način ukoliko se ta inicijativa usvoji, ukoliko se dopusti da dođe do izmjene pravilnika, mi bi mogli osloboditi naše poljoprivredne proizvođače. Ukoliko dobije podršku sa federalnog nivoa i saglasnost lokalnih zajednica, vlada Tuzlanskog kantona će na prijedlog resornog ministarstva moći donijeti odluku o oslobađanju plaćanja zakupa državnog poljoprivrednog zemljišta za godinu u kojoj je poljoprivreda ugrožena prirodnim i drugim nesrećama.